živjeti od svoje plaće i mirovine, onda je sve drugo uzaludno. A također koristim i ovu priliku da i u ime svih nas pozovem građane diljem Hrvatske da nam se pridruže sutra u 11 sati u Zagrebu, u Varaždinu, u Osijeku, u Rijeci i u Splitu i da svi zajedno kažemo dosta je korupciji, dosta je lopovluku, dosta je krađi koja je okupirala Hrvatsku. Pred vama su ljudi koji će Hrvatsku mijenjati na bolje. U kampanji ćemo predstavljati i program u cjelini, ali i neke njegove dijelove. O nekim stvarima mogu govoriti već i sada. Osnovno je, i od toga ne možemo pobjeći, u Hrvatskoj borba protiv korupcije, borba za društvo slobodno od korupcije. Ali isto tako, i o tome sam govorio i danas i nekoliko puta do sada, i ono oko čega se slažemo. Građani Hrvatske danas loše žive. I ako mi ne radimo na tome da njihove mirovine i njihove plaće budu veće, onda nam je sve ovo drugo džaba. Dakle, ovo su osnovni temelji našeg programa i onoga oko čega smo se okupili. A to je da Hrvatska bude bolja. Hrvatska može biti bolja ako je nekorumpirana, ako njene institucije funkcioniraju i rade svoj posao i ako građani u njoj mogu normalno i dostojanstveno živjeti. I to je okosnica programa. A što se tiče njih, mi smo rekli razgovori su u tijeku, sada je to već pitanje dana do kada će se oni završiti. Da li će to biti sutra ili preksutra, to vam ne mogu reći, ali u ovom trenutku, kao i svaki put do sada. Dok razgovori nisu gotovi, rezultate tih razgovora neću niti prejudicirati, niti komentirati. Nema, ne dolazi u obzir. Ne, to vam ne mogu reći dok razgovori ne budu gotovi. Ali ucjena, znači nema, vi ste još rekli, ako dođe do ucjena, vi odlazite da bilo breaker. Da se radi o ucjenama, to bih vam rekao da su razgovori gotovi. Razgovori još traju. Kažem, dan, dva, nije puno vremena ostalo. Kada to bude gotovo, onda ćemo o tome i govoriti. Koji se primjenjuju, pa mislim da gotovo nikome od nas ovo nije prvi put da smo u nekakvim koalicijama i znamo kako takve stvari rade. Ali vi na kraju imate zajedno ili ne? Mi koji smo na čelu svojih stranaka, mi, vidite nas, smo partneri. I mi koji smo ovdje, koje vidite, koji stojimo pred vama, mi smo ti koji imaju zadnju riječ. Dakle, osnovno, mi nikad nismo bili nejasni oko toga da je svako nasilje za osobu. Međutim, kada me pitate jesam li vidio tu vijest, jesam. I u njoj piše da se okolnosti utvrđuju. I dok ne dobijemo više informacija, bilo bi vrlo neozbiljno od mene da sada o tome govorim. Dakle, mi zovemo ljude da nam se pridruže i da pokažu što misle o tome kakva je Hrvatska danas, što ne žele, ali isto tako da pokažu što žele. Mi ćemo takvih skupova u sličnom ili različitom formatu na ovim ili onim mjestima imati diljem kampanje. Neko će se možda baviti prebrojavanjem ljudi koji su došli. Ali ono što je ključno, da u Hrvatskoj, a to smo pokazali prije mjesec dana kad ste me pitali gotovo isto takvo pitanje, postoji ogroman broj onih koji su svjesni da promjena dolazi, da je ona nužna i da će ona doći. A ja prebrojavati ljude na ovom ili onom skupu neću. Prebrojavanje će raditi birački odbori, to će zbrajati izborna povjerenstva i onda 17.4. imamo rezultate i promjenu. A poznavajući i rad vaše kuće, vjerovatno negdje oko 19 sati izlazne ankete na temelju kojih ćemo moći već nešto i pretpostaviti što se dogodilo. Jel' tako? Radite i ove godine? Evo, kako različita situacija. Hvala ti, Hrvoje.